Dakle, nipošto struja i plin i dalje će, dakle, biti u domeni, dakle, branjenja inflatornih pritisaka i građanstva i javnog sektora, možda ne u potpunosti, dakle, očekujemo relaksiranje, dakle, tih mjera, ali sasvim sigurno neće doći do onog izravnog učinka što bi tržište i napravilo kada bismo pustili cijene da budu onakve kakve tržište već sad bi htjelo da budu. Imate brojku neku na stolu? Brojke su još uvijek, dakle, u radnim materijalima, dok god se međuresorno ne dogovorimo i ne prezentiramo, dakle, i našim socijalnim partnerima, još uvijek s tim nećemo izlaziti u javnosti. Hoće li eventualni raskol u Domovinskom pokretu utjecati na broj DP-ovih ministara? Ja mislim da sasvim sigurno ne. I još jedno pitanje vezano za upravo taj odnos. Stjepo Bartulica prozvao je vodstvo DP-a da se poslušnički postavlja prema HDZ-u. Tretirate li vi njih kao poslušnike? Pa, kolege iz DP-a sasvim sigurno imaju svoj stav. Jasno ga artikuliraju na svakoj sjednici ili uže kabineta ili na sastancima gdje se dogovaramo o mjerama vlade. Ni u jednom trenutku ja nisam stekao taj dojam. Možda do tog dojma ne bi došao ni gospodin Bartulica da sjedi s nama za stolom i da vidi kakva je atmosfera među članovima vlade. Ako se možemo samo vratiti kratko na poreznu reformu i porez na nekretnine, postoji li suglasje među svim članovima vlade da se to tako zove i da se ide s porezom na nekretnine, pardon, svim članovima koalicije? Koalicije, da. Da postoji li tu ikakva disonanca ili su svi složni oko toga da to mora ići? Po svemu ono što je ministar Primorac danas predstavio članovima parlamentarne većine, postoji, dakle, konsenzus da se u tom smjeru ide, da trenutak stanje na tržištu rada, vrijednosti nekretnina i zapravo nisko porezno opterećenje, dakle, onih drugih nekretnina u kojima se stanuje ili nekretnine koje služe za dugoročni najam, postoji, dakle, apsolutno opravdanje da se krene u oporezivanje tih nekretnina i da se to više ne odnosi samo na oporezivanje, dakle, kuća za odmor, nego svih onih nekretnina koji ne služe primarno za stanovanje. Samim time, dakle, želimo poslati jasnu poruku da priuštivo stanovanje je prioritet u ovom mandatu vlade i da ćemo i kroz strategiju, i kroz zakone, i kroz porezno opterećenje utjecati na to da zaista to ne bude i ne ostane enigma u Hrvatskoj, nego da bude, dakle, vrlo jasno i moguće priuštivo stanovanje ne samo u manjim mjestima, nego i u velikim urbanim centrima Hrvatske. Već smo jednom u Saboru izglasali porez na nekretnine, ako me sjećanje dobro služi, mislim da je čak bio objavljen u Narodnim novinama, pa ga nikad nismo uveli. Zašto će ovaj put biti drugačije i, onoliko koliko je vama to naravno poznato, u kojoj mjeri se sadašnji prijedlog razlikuje od ondašnjeg? Ima li tu nekih značajnijih velikih razlika? Dakle, razlikuje se u odnosu na onaj prvi prijedlog drastično. Vidjet ćete kad cijeli paket bude objavljen u javnom savjetovanju u kojem smjeru, dakle, se ide. Nema zamjene komunalne naknade za porez, nego jedna sasvim druga metodologija oporezivanja koja će vrlo skoro biti predstavljena, dakle, hrvatskoj javnosti. Hoće li paralelno s tim ići rasterećenje osobnih dohodaka kroz one alate koji su vam najjednostavniji, poput povećanja neoporezivog dijela ili eventualno reguliranja stopa poreza na dohodak? Vrlo skoro sve ćete vidjeti, na dobrom ste traku.